Ujedinjenih Arapskih Emirata, da li jedan intervju, u kojima tvrdi da njega nikakve sankcije protiv Rusije ne obvezuju, jer on transakciju obavio u Moskvi i kupio zapravo u firmu koja je vlasnik tvrtke iz Nizozemske, koja je pak vlasnik Zverovog udjela u Fortenova. Vlada, vladajući dužnosnici, potpredsjednik vlade za nacionalnu sigurnost medije, između ostalog, poziva DORH i kaže da sada postoji dovoljna informacija da DORH postupa po službenoj dužnosti i utvrdi je li u toj cijeloj transakciji postoji kazneno djelo. Po vama, postoji li kazneno djelo, treba li DORH djelovati i mogu li arapski investitori izbjeći sami? Što se tiče same izjave arapskog šejka, kada se javljaju te osobe sa Bliskog istoka, to je uvijek jedna krinka zapravo za prikrivene ruske interese iz razloga što sad za vrijeme sankcija jako puno ruskih oligarha, čak i naših nekih biznismena koji su na adresama po Rusiji, su prebacili svoja boravišta u Dubaji, u Abu Dhabi i u Rijad kako bi izbjegli zamrzavanja imovine i financijske transakcije da su im na dispoziciji. I to zapravo uvijek ide na ruku što ruskih poslovnih ljudi koji bi inače bili obuhvaćeni sankcijama, što naših nekih lokalnih ljudi koji su povezani na Rusiju, što poslovno, što obiteljski, što nekim drugim vezama. Što se tiče sad, tako da bilo kakva izjava samog šejka, dakle to je samo jedna dimna bomba, jedna prikrivena zavjesa za daljnje ruske ekonomske interese koji su ovdje prisutni. Što se tiče same vlade, ono što je vlada propustila napraviti, primjerice, jesu sankcije na hotelske komplekse na Malom Lošinju, jer se zna da su vlasnici tih hotela ruski oligarsi, odnosno preko naših ljudi koji su na ruskim adresama, upravljaju hotelskim kompleksom. I vidjeli smo da je i ta struja, a i struja preko Pave Vujnovca, odnosno prvog plinarskog društva, da su vezani na Rusiju, na ruske kompanije i da je Hrvatska tu propustila, odnosno vlada propustila tu reagirati, tako da bilo kakva druga sada reakcija je u najmanju ruku zakašnjela. A što se tiče vašeg pitanja HANFA-e, mi kada vidimo sada ovu cijelu aferu sa gospođom Švaljek, koja je bila članica savjeta Hrvatske narodne banke u periodu kada je bila direktorica Ekonomskog instituta Zagreb, gdje je paralelno po povlaštenim informacijama kupovala dionice Zagrebačke banke koje je ona pratila u nadzoru putem regulatornog tijela kao što je HNB, je direktan sukob interesa, to je i laganje za vrijeme istražnog procesa što je ozbiljno kazneno djelo i očekujemo i kazneni progon i ostavku gospođe Švaljek. Što se tiče same HANFA-e, postavlja se pitanje da kako je moguće da je nakon jednog takvog izdašnog procesa ispitivanja svih radnika Hrvatske narodne banke, koji uključuju i gospođu Sandru Švaljek, propušteno identificirati gospođu Švaljek koja je evidentno 18.6.2007. trgovala sa dionicama Zagrebačke banke dok je bila u Ekonomskom institutu, jer se postavlja prvo pitanje kako si ti kao direktorica Ekonomskog instituta Zagreb znala da će dionica Zagrebačke banke rasti, i s druge strane, ako nemaš povlaštene informacije, i dva, ako nisi znala kako si se uopće dovela u situaciju da proračunski novac ideš riskirati na kupoprodaje dionica banke koje već godinu nakon toga se našla u financijskoj krizi. Mi čekujemo jedan rasplet, međutim, vidjet ćete i kroz protekom vremena zapravo da osnovne zapravo strateške kompanije Republike Hrvatske ostaju u ruskim i mađarskim rukama koji imaju svoj interes u Hrvatskoj. Po vama, može li vlada sad u ovakvoj takvoj situaciji, kad je već prošao rok za bilo kakvo prekakivanje i izvlačenje kompanija iz ruskog kapitala, što učiniti? Može li politički reagirati? Postoji li prostor za neki uvjetno rečeno lex Fortenova? Postala bi reakcija kada bi se, ali tu je potrebna suradnja sa Europskom unijom, kada bi se uspjelo dokazati da je grčki direktor koji je zapravo stopirao kupovinu mirovinaca i određenih kompanija u Republici Hrvatskoj, da je imao svoj interes poslovno financijski u Rusiji, u smislu da je potvrda određenih financijskih transakcija Allianz Grupe koja je provodila u Rusiji, da se to manifestiralo na transakcije na Fortenovu, odnosno ulazak mirovinaca, koji su stvarno bili spremni ući, radili su ozbiljne due diligence, kako pravne, tako financijske. Kada bi se to uspjelo dokazati, tada bi i Hrvatska, ali i Europska unija imala case
za podizanje određenih optužnica i pravnih radnji i zaustavili dakle daljnje korake i da se to vrati zapravo cijela priča na početak. Drugo što može napraviti Vlada Republike Hrvatske je da ako smo stvarno u sankcijama, da sankcionira sve one nekretnine, poslovanja, skrivena poslovanja ruskih oligarha na teritoriju Republike Hrvatske, koji se najviše tiču primjerice nekretnina i komercijalnih nekretnina kao što su hoteli. Ali svi slažete sa primjerice Medvedom i drugim HDZ-ovim dužnostima koji smatraju da u javnom prostoru sad već imamo dovoljno informacija da bi DORH mogao pokrenuti istragu, ima li ovdje kaznenog dijela, ima li ovdje ljudi koji pomažu Rusima za Pa mi se slažemo, to je evidentno iz propusta te iste vlade koje gospodin Medved pripada. Možemo isto tako postaviti proto pitanje kako onda gospodin Medved, koji je potpredsjednik vlade, nije gospodinu Plenkoviću sugerirao da reagira primjerice na određena plinska poslovanja koja su evidentno povezana sa Rusijom, na komercijalne nekretnine koje su direktno povezane na Rusiju, na recimo našeg ministra graditeljstva koji je svoju poslovnu azbuku uči od Gadeljkina, to je poslovni čovjek iz Rusije. Dakle, postoji jako puno tih elemenata ruskih ekonomskih interesa za koje je evidentno da ova vlada zapravo ih štiti i nama se čini samo da su sad pozivanja na DORH i na neučinkovitu HANFA-u koja ne štiti hrvatske interese, što možemo vidjeti ovdje sada i na INI, zapravo i daljnje prolongacija i daljnje produljivanje toga da vlada Andreja Plenkovića nažalost štiti ekonomske interese Rusije. Postoji li prostor za neku političku intervenciju poput one kakav je bio ovaj sad? Postojalo bi kada bi bile čista slika cijele situacije i kada bi postojala energetska i prehrambena strategija Republike Hrvatske koja nama i dalje nije jasna. Nije nam jasno šta Vlada Republike Hrvatske želi primjerice postići sa INOM. Nije nam jasno šta bi hrvatska vlada htjela postići sa HEP-om koji se nalazi u ozbiljnim problemima, jer vi kada pogledate energetski sustav Republike Hrvatske, dogodio se zapravo presedan koji se nikad nije dogodio u povijesti Republike Hrvatske, gdje za jedne krize imate obezglavljenu energetsku agenciju kao što je HERA, imamo člana uprave, odnosno i dan danas nije definirana uprava samoga HEP-a. Nadzorni odbor HEP-a je nezakonit iz razloga što unutra sjedi osoba koja je dužnosnica iz Ministarstva graditeljstva. Imamo određene konsolidacijske bolesnike u bilancama HEP-a gdje su poduzeća dužna da pitanje do kojih će granica oni to vraćati. Sama INA, dakle i dalje vidimo dakle konstantno zapravo uništavanje najvažnijeg dijela INA-e, to je srce kompanija, to je istraživanje i razvoj, gdje se sa rafinerijskim biznisom koji je bitan prikazuje gubitak i odlazak naših radnika, međutim s druge strane niko ne govori o inženjerima koji također gube svoj posao, a koji su ključni u zaštiti interesa, primjerice plinskih i naftnih polja koje ima u Hrvatskoj i koji se ne eksploatiraju. Kada bi te stvari jasne bile, onda bi i ove sve pozivanje na DORH i na HANFA-u imalo smisla, jer to su zapravo sve taktički potezi na strategiju koja nažalost ne postoji. Po vama samo još jedno pitanje za kraj. Može li kompanija uspješno poslovati danas Pavla Speruško koji vodi tu kompaniju, utvrdi da ona je u boljoj poziciji nego što je bio Agrokor kada je vlada preuzela upravljanje, odnosno privremena uprava, i da oni mogu kao i do sada poslovati i sa formalno ruskim vlasnikom. Može li po vama kompanija uspješno restrukturirati svoja ogromna dugovanja koja dolaze na naplatu iduće godine i funkcionirati operativno u takvoj situaciji kada je vlasništvo u najmanju ruku nemoći? To je jako dobro pitanje iz razloga što nije to samo kompanija, to su i strateški interesi Republike Hrvatske, jer Fortenova kao tako u svom vlasništvu ima pa gotovo pola Slavonije. Tako da mi bismo se s vama složili. Da li može kompanija operativno poslovati da je i netko drugi vlasnik? Može. Nitko ne bi imao problema da ulazi isključivo samo arapski vlasnik. Kao najbolji primjer toga vam je primjerice dokapitalizacija Credit Suisse u Švicarskoj gdje je sada ušao arapski kapital. Međutim, Fortenova kao takva nije isključivo operativna kompanija kao takva, ona je strateška kompanija preko koje su se
Rusi i Mađari, gdje možete staviti znak jednakosti, pozicionirali preko lokalnih ljudi i preko te kompanije, preko kompanije kao što je PPD, preko kompanije kao što je Petrokemija, preko Luka i tako dalje, gledaju svoje interese. Tako da tu sliku treba gledati u širem aspektu i široj strategiji gdje je Fortenova uz jednu INU i ostale energetske kompanije važna za Hrvatsku. Tako da ne možemo gledati isključivo odvojeno kao operativno poslovanje. A kad bi se gledalo i samo kao kompanija, iskreno nije ni bitno ko je tu samo vlasnik, a kad bi se gledao kao kompanija, ali Fortenova nije samo to. Fortenova je bivši Agrokor koji ima u svom koncernu jako puno kompanija, jako puno zaposlenih u Hrvatskoj i jako puno zemljišta i nekretnina koje su važne u Republici Hrvatskoj.